Drage Gospićanke, Gospićani, Ličanke, Ličani i svi dragi gosti i naši dio županije iz Senja i Kalobaga. Ovaj skup, evo, meni je srce tako puno ispunjeno radošću kad vidim da Gospić razmišlja slobodnije, opuštenije i ja vjerujem za koji dan još opuštenije. Ono što sam htio, iako mi je večeras predizborni skup u Staroj Novalji, zato moram žuriti i zato se ispričavam, htio sam samo dati podršku svojim prijateljima, Karlu kao kandidatu za gradonačelnika, njegovoj ekipi, nositelju županijske liste i također našem mladom gospodinu Erniju Petriju, nezavisnom kandidatu za župana Ličko-senjskog. I vjerujem kroz ovih 5-6 mjeseci mojeg obilaska županije, suradnje sa svima, od Gospića, od Točca, Senja, Kalobaga, Brinja, Perušića, da ne nabrajam dalje, ja vjerujem da možemo biti svi jednaki Hrvati i Ličani i Ličanke i Primorci i Podgorci i svi skupa možemo, a ne moramo svi isto misliti. I zato molim svih koji još se boje, koji se još imaju taj strah, prije 4 godine tako je bilo i u Novalji, velike stranke su nažalost privatizirale i stranku i javni prostor, nažalost za neke druge interese, a najmanje javne interese. I želim samo reći da u Hrvatskoj ima divnih ljudi, poštenih ljudi i u svim strankama. Ima ih u HDZ-u, u SDP-u, u mnogim strankama ima krasnih ljudi. Nažalost, oni su koji su pošteni, su maknuti u stranu, a mi koji smo krenuli kao nezavisni vidjeli smo da osim poštenja i čestitosti treba nam i hrabrosti. I zato želim poručiti, ne bojte se. Vjerujte mi, kad nekoga lami, naš saborski zastupnik iz ove županije, kandidat za župana HDZ-a, neki dan je bio u Novalji i silno se trudi biti umiljat, a to radi na jedan način galame, vike. Ja bih rekao nervoze. Ja smatram da galamo i viču oni koji se boje. Mi se nemamo što bojati. Kad čovjek ima čiste ciljeve, čistu savjest, uz Božju pomoć može se i ono što je nemoguće. I vjerujte mi, ja sam uvjeren da će nakon ove nedjelje, 21. svibnja, da ćemo svi vidjeti da se može. I nemojte se bojati. Ja vjerujem da ćemo svi zajedno napraviti da se u našoj županiji opuštenije živi, da nema straha, da nema prijetnji, da ničije radno mjesto ne ovisi o stranačkoj pripadnosti. Zato se moramo boriti, ne njihovim oružjem, nećemo biti ni policajci, ni krim policija, niti USKOK, ne znam što, nek se s tim bave razne državne institucije. Mi samo želimo ponuditi ljudima nadu i vjeru u bolje sutra i da svi zajedno možemo puno bolje, a ja vjerujem da naša županija ima nemjerljiv potencijal i u turizmu, i u poljoprivredi, i u mnogim drugim granama gospodarstva, ali da su jednostavno mnoge stvari stavljene pod šapu i ruku nekolicine ljudi koji jednostavno ne dozvoljavaju, pogotovo mladim ljudima, da se opuste i da se oslobode svih svojih, da sve svoje ideje hrabro krenu pretočiti u djelo. Podrška kolegama iz Gospića, od Točca, Senja, svih općina u Ličko-senjskoj županiji, vjerujem da ćemo i u gradovima i općinama napraviti jako dobar rezultat, a u taj rezultat vjerujem i na nivou županije i zato hrabro naprijed živjeli. Hvala.